Dobar dan svima. Ovog puta vas pozdravljamo, moja kolegica koja se zove... Moje ime je Lucija Čatlak, hrvatska sam reprezentativka u karateu. Drago mi je što sam s vama i u ovom drugom dijelu projekta Heroik. Nadam se da ćemo se zajedno motivirati za ove treninge i zajedno zadati udarac zraku, da mu ne dozvolimo da odnese pobjedu kako na fizičkom, tako i na psihološkom nivou. Bravo, lijepo odlucija. Da sam predstavim i sebe, ja sam Matea Trošelj, ja sam magistrica kineziologije i trenerica u karateu, osobito kod djece mlađe dobne skupine. Kako je Lucija već lijepo najavila ovaj nastavak jednog velikog i prekrasnog projekta, danas će vam Lucija i ja demonstrirati vježbe. Zapravo dominantno ćemo raditi na vježbama istezanja i uz to ćemo aktivirati i kor, odnosno mišiće trupa i izdjelišne mišiće. Uz to ćemo povezati mišiće kralježnice, što je vrlo bitno kod žena da imaju jaku posturu i da imaju dobru bazu kako bi mogle zapravo funkcionirati normalno i kako bi mogle prevenirati od nekih bolesti, između ostalog i protiv raka grlića materice. Odmah ćemo Lucija i ja započeti sa vježbama, gdje će stati normalno u raskoračni stav, zatim će lagano ići široko iznad glave, spojit će dlanove i tako će natrag uz izdisaj spojiti ruke i ponovit će to nekoliko puta. Može, molim te Lucija, zauzmi stav, skroz polako kreneš sa vježbama, naglasiš disanje i vraćaš se u prvobitni položaj. Odlično, možeš ponoviti još nekoliko puta. Vrlo je važno polako raditi vježbu, duboko disati i duboko izdisati. Kratki izdisaji nisu dobri, dakle bitno je da radimo skroz, duboko, otvorimo pluća i duboko izdahnemo. Odlično. Može sada sljedeća vježba. Uhvatit ćeš se za ruke i lagano ćeš se rotirati u jednu stranu gdje možeš i krenuti. Okrenut ćeš kukove i ponovo ćeš pratiti svoje izdisaje cijelo vrijeme kroz pokrete koje izvodiš. Kao što vidite, Lucija također okreće kukove kako bi mogla biti u pravoj poziciji za izvođenje pokreta, gdje jednako tako može nastaviti sa mehanikom disanja, što je vrlo važno u ovim vježbama koje Lucija izvodi. Odlično, može još jedan jednu stranu i možeš raditi natrag u drugu stranu. Bravo, Lucija. Polako idemo od jednostavne prema malo složenijoj vježbi, pa ćemo tako napraviti i nekoliko setova vježbica koje ćemo vam danas predstaviti. Zato je vrlo važno da u početku samo možemo započeti laganim vježbama kako bismo mogli već napraviti malo teži dio, odnosno prvi dio istezanje kojeg možemo raditi prije glavnog treninga, a možemo ga raditi poslije glavnog treninga, što je vrlo bitno u svakom treningu i u svakoj aktivnosti koju provodimo. Lucija, molit ću te da staneš u pretklon, također isprepletiš prste, blago pogrčiš koljena i spružiš ruke naprijed, pogled je ispod ruku i jednako tako se spuštaš u pretklon, gdje ideš polako u uspravnu poziciju kako bi ispravila kralježnicu i napravila izdisaj. Polako, leđa moraju biti pružena cijelo vrijeme. Noge također mogu biti malo pogrčene. Bitno je da koljena nisu opružena kako bi na taj način ne bismo kočili i kako nam ne bi smetala prilikom izvođenja ove vježbe i bilo koje druge koja je nešto složenija. Odlično, može još jedan put. Bravo, Lucija. Molim te da se malo sad okreneš bočno. Može bočno i možeš ponoviti još 2 puta. Dakle, kralježnica mora biti pružena, noge moraju biti blago pogrčene i vježbu također izvoditi
polako. I može gore izdisaj. Odlično. Super, možeš opet prema kameri. Nakon što smo napravili prvih početnih nekoliko vježbica istezanja, vrijeme je da napravimo i koju vježbicu disanja. Uz to ćemo povezati vježbe aktivacije mišića trupa, mišića zdjelica i uz to će se povezati naravno kralježnica, odnosno mišići kralježnice. U principu više manje nekoliko skupina u našem tijelu. Lucija, možeš li molim te stati u poziciju kleka? Ruke ćeš staviti iza glave, široko laktove i tako ćeš otvoriti pluća, ići ćeš naprijed, zatvarat ćeš laktove i tako ćeš izdisati. Uz to cijelo vrijeme moraš imati aktivirane mišiće trbuha, odnosno cijelo vrijeme ih stiskati. Može nekoliko puta, 2-3 puta, pa ćeš se okrenuti u bočnu stranu. Odlično. Što više, molim te spusti, odnosno spoj laktove. Slobodno, slobodno. Što više, bravo. U ovoj poziciji su nam trbušni mišići vrlo napeti, što i jest cilj ove vježbe. U redu. Sada ćeš se okrenuti bočno, da nas naši heroji mogu bolje vidjeti. Stisnut ćeš šake uz tijelo i tako ćeš okružiti ruke ispred tijela, možeš sa šakama. Ići ćeš natrag polako, otvorit ćeš pluća, stisnuti mišiće i ponovo raditi izdisaj prilikom povratka ruku. Može 2-3 puta. Kao što sam rekla i malo prije, ravna kralježnica u svakom pokretu mora biti maksimalno ravna. Kod ovih vježbi ne radi samo prednji dio, dakle mišići trupa, noge koje su aktivirane, nego rade i mišići kralježnice i aktivni su cijelo vrijeme. U redu, možeš se podignuti gore. Kad smo napravili i obuhvatili i istezanje i disanje, na neki način smo pripremili tijelo za daljnju radnju u našem treningu, što nas već čeka nešto specifičnije vježbe, aktivacije trbušnih mišića, gdje ćemo poslije povezati i naravno karate, koji je nama u ovom dijelu vrlo važan. Može, Lucija, molim te, u poziciju skleka. Možeš pogled prema kameri. Dakle, na dlanovima smo, pruženo je cijelo tijelo i Lucija će sada izvoditi naizmjenično od jednog ramena do drugog ramena, gdje će također disati cijelo vrijeme. Cijelo tijelo je napeto, aktiviramo veliku skupinu mišića i uz to će ponoviti nekoliko puta. Vrlo mirno mora izvoditi vježbu, ne smije se zibati lijevo-desno, nego mora biti što više statično. Odlično. Može još ponoviti po 2 puta, Lucija. Bravo. Dobro, u redu. Možeš se malo umoriti. Ove vježbe koje radimo sada i one u nastavku dosta su naporne i svako od njih možete ponoviti po 10 ponavljanja u jednoj seriji. Lucija, jesi se umorila? Pa, dobro, mi smo pomalo navikli na ovakve stvari kao sportaši, no evo, spremamo se za malo bitniji dio treninga. Bravo, ali kako bi se reklo, bez napora nema niti uspjeha. U redu, možeš sada, molim te, sjesti na stražnicu. Okrenut ćeš se molim te bočno. Tako, legneš dole leđima. Digneš noge po 90 gore. Ne moraju noge biti baš previše pružene, ovisi koliko je naša Lucija fleksibilna. Znači, pružimo noge gore i sada će polako sa dlanovima ići što više prema prstima nogu, uz to da podiže trup maksimalno koliko ona to u ovom trenutku može. Dakle, klizimo skroz i idemo prema prstima. I tako se spustiš natrag i ponavljaš postupak. Vrlo je važno disanje i u ovim vježbama. Odlično.
Ukoliko je ovo teža varijanta, možemo noge blago povećati prema dolje i opet možemo raditi otpor prema koljenima, nekoliko sekundi držimo i onda otpustimo. Odlično. Kao što možete čuti, Lucija vrlo naglašeno radi izdisaje, odnosno diše, što znači da radi vrlo kontrolirano ovaj pokret. Odlično, može Lucija još nekoliko puta. Također, 10 puta ćete ponoviti i ovu vježbu, ali ćete za svake vježbe imati po nekoliko sekundi, 10-20 sekundi odmora, kako vam ne bi ovo bilo prenaporno. Može još 2 puta, Lucija. Bravo. I odmah iz te pozicije molim te ćeš se okrenuti prema kameri, u poziciju kleka, gdje ćeš izvoditi pokret suprotnom rukom i suprotnom nogom podizanjem od tla. Dakle, leđa su ravno, ruke su ti ispred tijela i podižeš suprotnu ruku i nogu, polako se vraćaš natrag i tako ćeš raditi sa jednom i sa drugom stranom. Molim te, napravit ćeš 4 puta u ovu stranu, znači prema kameri, i nakon toga ćeš se okrenuti bočno kako bi nas naši heroji mogli uhvatiti u svakom putu da vježbu izvedu što točnije. U ovom slučaju kod ove vježbe, kad se radi u jednoj i drugoj strani, naizmjenično, možete ponoviti vježbu po 5 puta svakom nogom, odnosno rukom, ili ako vam to nije toliko zahtjevno, možete ponoviti i po 10 ponavljanja. Dakle, što više puta ponovimo, to je bolje za nas. Odlično. Može Lucija još 2 puta. Bravo, Lucija. Možeš. Digneš se gore, kratko se odmoriš. Naši heroji, 3 do 4 vježbice. Možete izvoditi jednu za drugom, sa po 10 ponavljanja, ili možete napraviti svaku, pa se kratko odmorite, onda napravite sljedeću. Vi sami izaberete koja je varijanta vama lakša. Po meni bi bila najbolja varijanta da napravite jednu za drugom, imate nešto duži odmor i onda ponovite to eventualno još jednom ili u 3 puta. Ali sasvim je dovoljno ponoviti sve vježbe jedan put. Lucija, možemo dalje? Naravno. U redu. Sad kreće onaj glavni dio, zbog čega jesmo ovdje, da zadamo udarac zraku, pa ćemo tako i pokazati nekoliko vježbi iz našeg karatea koji se inače svakodnevno već bavimo. Lucija će stati prema kameri, u normalni raskoračni stav, nešto širi od širine kukova. Pripremit će ruke uz tijelo, stisnut će šake i tako će raditi dvostruki blok, agi ruke iznad glave sa naglašenim izdisajem prilikom dolaska ruku u ovu poziciju. Može Lucija napravit ćeš 5 puta ispred kamere, zatim ćeš se okrenuti bočno i napravit ćeš to ponovo 5 puta. Kad si spremna, možeš krenuti. Vjerujem da su kroz prijašnje radionice već vam poznati neki pokreti koji sada Lucija već izvodi, ali to je tako u tom sportu, ne možemo izmišljati vježbe, već postoje određene vježbe koje se izvode u ovom sportu i koje su vrlo dobre za vas jer nisu toliko zahtjevne. Prilikom izvođenja ove vježbe važno je koncentrirati se na disanje i na istovremenu izvedbu rukama, odnosno udarcem blok iznad glave koje Lucija trenutno izvodi. Također noge mogu biti blago povrćene. Jednom u tom slučaju rade i mišići noge, dakle ne radimo samo jednu skupinu mišića, nego povezujemo 2, 3, 5, odnosno u potrebi koliko to zahtijeva povrh. Bravo, Lucija. Idemo na sljedeći. Može u poziciju čučnja, malo ćemo otežati neke vježbice, kako ne bi bilo sve tako prejednostavno. Zauzet ćemo poziciju čučnja, ruke će biti ispred tijela, ponovo stisnemo šake, spustimo se, zadržimo taj stav i naizmjenično radimo udarce rukama iznad glave, gdje nas prati pogledom i vraćamo ruke natrag. Može naizmjenično, Lucija, 10 puta molite ponovi.
Ovo je lakša varijanta, gdje može biti naizmjenično, a nakon što napravi Lucija ovu jednostavnu varijantu, ćemo otežati, pa će raditi istovremeno udarce iznad glave sa povratkom i udarce ispred tijela. Kao što možete čuti i vidjeti svaku izvedu vježbe, vrlo je bitno disati, ne zaboraviti disati u bilo kojem izvođenju pokreta, jer tad funkcionalnost pokreta neće biti kako treba. Može moliti bočno. Sad ćemo ponoviti istu tu vježbu, ali ćeš ići iznad glave i ispred tijela. U redu. Dakle, nešto jednostavniji pokret, pa malo složeniji. Kad radite ove pokrete, slobodno se opustite, pustite vaše tijelo da diše, da mišići rade i uživajte u svakom pokretu kojeg izvodite. Bravo, Lucija, može još 2 ponavljanja. Odlično. Možeš slobodno malo otresti noge, malo smo aktivirali i donji dio nogu. I možemo napraviti još jednu vježbicu. U redu. Staćemo normalno u borbeni sastav, znači išli smo jednostavne, pa ćemo sad napraviti ovu malu situacijsku. Radimo jedan udarac i drugi udarac. Nakon toga ćemo krenuti u kretanje, staćemo u stav i napravit ćemo ponovo jedan i ponovo drugi udarac. Lucija, molim te, možeš otići samo malo natrag da ideš prema meni, ne natrag. I radit ćeš u kretanju, dakle jedan pa drugi udarac. U mjestu, oba dva i onda idemo prema naprijed i radimo jedan i drugi. Odlično. Kao što vidite, rotacija kukova je prisutna svakoj promjeni stava. Otvoriti kukove, rotirati kukove, ne smijemo blokirati naše tijelo u izvođenju pokreta, jer na takav način možemo samo dovesti određeni dio tijela do ozljede, što u ovom slučaju nije nama cilj, već nam je cilj prevencija od ozljeda i funkcionalnost pokreta. Lucija, ti se umorila? Pa malo jesam. Dobro, to je u redu. Možeš li mi, molim te, reći zašto je važno disanje u izvođenju ovakvim vježbama, odnosno što tebi u karateu kada izvodiš nešto intenzivnije pokrete kroz minutažu koju izvodiš, zašto je važno disanje? I koliko se trebaš na to koncentrirati? Pa, u principu ja se sada, kako već dugo godina treniram, ne trebam puno koncentracije, zato zapravo mi to disanje dolaze automatizmom, no neko ko je početnik, ko tek počinje, zapravo mora dosta vremena odvojiti upravo za koncentraciju na to disanje, jer tek ako adekvatno dišemo, to je prikladno i primjereno određenoj vježbi, tek tada možemo izvoditi tu vježbu na određenom nivou, odnosno tek tada ona može biti kvalitetno izvedena. Odlično, točno ono što smo govorili na samom početku radionice. Kada izvodite bilo koji pokret, ne smijete zaboraviti disati. Dakle, kad hodate, kad radite bilo šta, morate disati normalno kao i kad spavate, kad sjedite ili nešto slično. Naravno da svaka teža vježba zahtijeva nešto jaču koncentraciju i na takav način onda se dogodi da plitko dišete, da zaboravite disati, morate se na to usredotočiti i disati cijelo vrijeme, jednako kao i kada ne radite apsolutno ništa. Dakle, to je to su prirodni pokreti i vrlo su bitni. Lucija, hvala ti za današnji trening. Nadam se da ste sve popratili. Slobodno nam se slikajte, pošaljite nam fotografije ili video zapise ukoliko ste vježbali. Također pratite naše društvene platforme sa hashtagom heroic.hr, dakle Facebook, Instagram i web stranice. Do sljedeće radionice želimo vam još više treninga i još više borbe da zajedno zadamo udarac raku. Može, Lucija, pozdrav!